večer svima. Vrijeme je kratko jer ja doslovno imam 7 minuta za ovo izlaganje. Se trudi upaliti kad se očeta. Ili manje. Smrt i mrak su posvuda u božićnoj priči, ali o tome se inače ne govori. Izaja kaže da je Isus kao svjetlo došao ljudima iz smrtnih ili najmračnijih predela. Kralj Herod je ubio sve male dječake u blizini Betlehema. Ako se sjećate, Ivan Krstitelj se rodio malo prije Isusa i njegov otac Zaharija govori i završava svoje kratko proroštvo rečenicom: zbog duboke samilosti našega Boga osvanut će nam s visina nova zora, da objasnja one koji žive u tami i strahu od smrti i da vode naše korake na putu mira. Mi danas živimo u tami i strahu od smrti. Ja osobno, moja sestra, žena, majka, 4 djeca, živi, hvala Bogu da živi, ali živi već 4 godine, 2,5 godine, s rakom u 4. stadiju. Tako da kao obitelji idemo dolinom smrti još od prije početka korone, to je sve umješano za nas. COVID nam nije toliko promijenio svijet koliko je razotkrio pravo stanje svijeta i stanje naših srca. Mi danas se suočavamo sa smrću. Zašto o tome govorim na ovakvom lijepom domjenku? Jer trebamo prvo biti iskreni sami sa sobom da bi nam dobra vijest stvarno bila dobra. Po meni, ja mislim da je dominantna emocija u javnost trenutno je bijes. Zašto? Jer ne želimo priznati da se bojimo. Bijes i ljutnja pokriva neke druge stvari i dolazi od nepriznatnog straha i ne od žalovane tuge. Jer takav je naš svijet. I takav je bio svijet u kojem Isus se rodio. Pun žalosti, tame i smrti. A nešto čudno se dogodilo kad su Marija i Zaharija govorili o dolasku Isusa i Ivana Krstitelja. Slavili su Gospodina kao da je on već pobjedio. Da nova zora je već tu. Da nekako bebe koje su tek rođene obasjavaju svjetlom nas koji živimo tami i strahu od smrti. Kako je to moguće? Jer taj Isus će odrasti i postati čovjek koji je obećao da njegov Otac nebeski zna broj vlasi na tvojoj glavi. Rekao nam je da ne brinemo tjeskobno, jer Otac nebeski zna sve što nam je potrebno. Ima u ovom svijetu mnogo gurua koji govore neke pozitivne stvari donekle, pa jedino Isus sve ovo je tako rekao i onda napravio najmoćniju stvar. Uzeo teret svijeta, uzeo moj grijeh i tvoj, svu tugu i bol i glupost i pokvarenost ovog svijeta i podnio najgoru smrt koju su Rimljani mogli izmisliti. A to nije kraj. Ali onda Bog, Otac, ga je podigao iz mrtvih i opravdao baš njega. Potvrdio je da baš taj Isus je u pravu i da je Zaharija bio u pravu kad je rekao da svjetlo obasjalo one koji žive u tami i strahu od smrti. Danas, barom u vjerskim krugovima, puno govori o đavlima. A poslušajte ovo iz pisma Hebrejima. Ovo su za mi kršćani, to je jedan tekst koji ja nisam znao baš za ovaj tekst, iako sam ja hrpu puta čitao Hebrejima. Isus je smrću uništio onoga koji ima vlast nad smrću, to jest đavla, da oslobodi svi koji cijeli život pijahu podvrgnuti robstvu zbog straha od smrti. Mi živimo u tami, a svjetlo nas obasjava. Mi smo u strahu, ali Isus nam nudi slobodu. Zašto je onda nama dano da živimo između takvih realnosti? Zašto je to jedan i drugo su realni u našim životima? Ja mislim da je to da možemo imati radost spasenja osobnim izborom, kao hrabar čin povjerenja, da se zaljubimo u kralja koji je došao u stanju kao što smo mi sada, krhki i ranjivi. Da slijedimo Gospodina,
koji pozna sve naše slabosti. Pozivam vas, primite ga, slijedite ga, upoznajte ga. Mi smo tu da budemo vaši suputnici na tom putu. Kao što sam rekao, vrijeme je kratko. Kad živiš sa strahom kao moja sestra, živiš tako zvaniš kao između stjenova. Svaki 6 mjeseci moja sestra ide na MRI ili na PET i ne dišeš dok ne čuješ opet ni rasta, nismo ništa našli. Ali ja sad vidim da razlika između njezinog života i moga nije temelja, nego je baš u nijancima. Jer mi svi živimo u tami između niza krize koje nama se učavamo i na našem putu. Mi smo isto podvrgnuti ropstvu zbog straha od smrti sve dok ne primamo Krista koji nas oslobađa tog straha. Ovo nisu najgore vremena. Ista su vremena kao na dan prvog Božića, samo danas ne možemo više ignorirati taj mrak. Zora nas obasjava i Krist nam nudi mir usred svega. Tako da vam želim blagoslovljen, ali i miran i osvjetljen Božić u Kristu. Hvala.